Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate Vijesti Mreže TV. Prema prijedlogu nove zajedničke poljoprivredne politike za razdoblje od 2021. do 2027. godine, hrvatski bi poljoprivrednici trebali dobiti manja sredstva. Govori se tako o smanjenjima i do 70 milijuna eura godišnje, no ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić te je tvrdnje opovrgnuo i poručio kako će zajedno s ostalim ministrima zemalja članica pregovarati kako bi dogovorili što bolju poziciju za kompletnu poljoprivredu Europske unije. Ako se usvoji prijedlog nove zajedničke poljoprivredne politike za razdoblje od 2021. do 2027. Hrvatsku očekuje dobivanje manje sredstava. Naime, Europska komisija početkom lipnja ove godine izašla s prijedlozima tri nove uredbe, kojima se uređuju izravna plaćanja, mjere ruralnog razvoja, mehanizmi uređenja tržišta i politika kvalitete za poljoprivredne i prehrambene proizvode u razdoblju 2021. do 2027. Prema nekim projekcijama, Hrvatsku čeka smanjenje sredstava za financiranje izravnih plaćanja za 4%, a mjera ruralnog razvoja za 15%. Stvari su u pregovorima, imamo još puno vremena u vezi svega toga, ali u svakom slučaju je to nešto što ne bi trebalo, mi ćemo pokušati posložiti stvari da nema smanjenja. Nemojmo zaboraviti da je Velika Britanija izašla iz Europske unije, da su oni bili puno veći uplatitelji nego korisnici i da se ti novci na neki način moraju izbalansirati. Prema riječima ministra Tolušića očekuje se smanjenje od malo više od 3% u izravnim plaćanjima i nešto manje od 3% u programu ruralnog razvoja. Dopustite da Ministarstvo poljoprivrede zajedno sa ostalim ministrima zemalja članica pregovara i da pokuša spregovarati što bolju poziciju za kompletnu poljoprivredu Europske unije. Osvrnuo se ministar Tolušić i na stanje u stočarstvu, sektoru u koji je puno novca uloženo, a i dalje se čekaju pravi rezultati. Danas baštinimo i osjećamo posljedice zadnjih 20 godina nebrige za ovaj sektor. Svih vlada, tu ne opravdavam niti lijevu, niti desnu, niti pravu, niti krivu. I HDZ-ova, i SDP-ova, i HSS-ova. Sve redom su deklarativno pričale da želimo stočarstvo, ali ga nažalost nisu pripremile ni za ulazak u Europsku uniju. Ponekad se davali novci, ali bez strategije, bez reda i bez normalnog funkcioniranja. Nastoji se pomoći stočarstvu i to putem smanjenja PDV-a koji je vezan uz stočarski sektor, davanjem prioriteta u programu ruralnog razvoja i u raspolaganju državnim poljoprivrednim zemljištem, te posebnim natječajima za mini sirane i mini mljekare. Rezultate bi trebali dati i krediti od 0,1% za mliječni sektor. Uoči 16. sjednice Gradske skupštine, predsjednik Andrija Mikulić komentirao je pojedine točke dnevnog reda. Među njima su unapređenje i planiranje prometnog sustava na području Donjeg grada, te je pitanje vezano za izgradnju nacionalne dječje bolnice. Predsjednik Mikulić najavio je da će HDZ podržati ove točke, a predložio je učenike koji su svojim radom i zalaganjem zaslužili ovu godišnju nagradu. Luka Ric, nasilje nije hrabrost. Nakon ljetne stanke pred gradskim zastupnicima 16. je sjednica Gradske skupštine. Predsjednik skupštine osvrnuo se na pojedine točke dnevnog reda, među kojima je prijedlog zaključka o unapređenju planiranja prometnog sustava na području Donjeg grada. Mikulić smatra kako cijena ne može biti razlog i osnovni kriterij da se problem parkiranja u Zagrebu riješi. Kako je to rješenje? Ako netko ima automobil, ima potrebu doći u centar grada, onda neće isključivi kriterij biti za nedolazak zato što je parking skuplji. Problem parkinga treba riješiti na drugi način. Ja sam ga isticao već u nekoliko navrata, a to je, na primjer, gradnjom novih javnih garaža. Stoga ćemo mi kao klub svakako ovakav prijedlog kojim se predlaže pokretanje postupka izrade cjelovite prometne studije Donjeg grada s lokacijama moguće izgradnje javnih garaža podržati. Zašto? Jer takva prometna studija će stvoriti preduvjete za konkretne projekte. Znači, jedna od mjera može biti izgradnja podzemnih garaža. Klub zastupnika Hrvatske demokratske zajednice podržat će i prijedlog zaključka o sklapanju okvirnog sporazuma o suradnji na pripremi projekta izgradnja nacionalne dječje bolnice, jer je to, kažu, od nacionalnog interesa. Prema najavama na području Blata, za nekoliko godina bi se trebalo nalaziti rodilište te psihijatrija, kao i dovoljno mjesta za smještaj i djece i roditelja, jer će taj prostor biti prostorno tri puta veći nego onaj koji je danas. Dakle, idemo u potpuno jednu novu priču i jedno sinergijsko
rješenje. Kad pričamo o prostoru, onda taj prostor će biti tri puta veći od prostora dječje bolnice u Klaićevoj. I to je nešto, ja bih rekao, što grad Zagreb kao metropola imperativno mora imati. A odabrani su i kandidati za ovogodišnju nagradu Luka Ric, Nasilje nije hrabrost, koja se dodjeljuje na Međunarodni dan tolerancije 16. studenog. Predsjednik Skupštine naglasio je da je jedan od ključnih kriterija odabira bila empatija. Na posljednjoj sjednici Odbora za javna priznanja donijeli smo zaključak koji predlažemo Gradskoj skupštini da se priznanje i novčana nagrada dodijeli učenik osnovne škole Grigora Viteza Tvrtku u Šapini te Mislavu Matijević učeniku prve gimnazije. Ove godine u cijelu priču oko odabira kandidata bili su uključeni roditelji Luke Rica. Popili smo jednu kavu članovi odbora sa roditeljima. Dao sam im prije toga pristigle nominacije i htio sam čuti što roditelji misle. Koja bi to nominacija možda za nijansu bila bolja od neke druge. Ono što vam moram reći, to je da su svi članovi odbora i roditelji Luke Rica složili u ova dva kandidata. Na javni pozivni natječaj pristiglo je 11 prijedloga srednjih škola i 7 prijedloga osnovnih škola. To je najveći broj prijava otkad Gradska skupština ovu nagradu dodjeljuje. U sklopu Zagorskog gospodarskog zbora u Krapini su dodijeljene majstorske diplome onima koji su položili majstorski ispit u posljednjih godinu dana. Ukupno je podijeljeno 89 diploma u 17 obrtničkih zanimanja. Podjela majstorskih diploma za majstore iz Krapinsko-zagorske županije održana je u sklopu Zagorskog gospodarskog zbora kao što je to već uobičajena praksa. Biće tu novih majstora koji su završili u raznim strukama od frizera, od metalaca, to je stokara i od svih vezanih onih obrta koji moraju završiti i napraviti majstorski ispit da bi okrunili na neki način plafon svojega obrazovanja i da bi jednostavno postali zbilja majstori. Obrtništvo u Krapinsko-zagorskoj županiji se oporavlja lagalnim tempom, ali više na području zapošljavanja većeg broja radnika nego otvaranjem novih obrta. Nemamo enormno nekakav veliki broj novih obrta, ali imamo nekakvih, odnosno na prošlu godinu, nekakvih 80 obrta je novih. Zapošljavamo daleko više ljudi nego što smo zapošljavali prije par godina. Sad je to brojka negdje skoro do 7000 zaposlenih u obrtništvu Krapinsko-zagorske županije. I mislim da trendovi su dobri, da trendovi napreduju i nadam se da ćemo jednostavno iz dana u dan rasti i da će se to vratiti na nekakve stare slave kad smo imali preko 3500 obrta. Jedno od zanimanja koja najviše nedostaju jesu majstori zidari zbog više razloga. Ja sam naslijedio obrt i prvo trebalo mi je zbog tog diploma majstorska da nastavimo dalje raditi. Evo radimo, imam 15 ljudi. Naravno, fali. Posla ima, ali fali ljudi. Jednostavno je posao je podcijenjen, preslabo plaćen, težak je fizički rad i jednostavno ljudi se traže neka bolja rješenja. Majstori zidari mogu zaraditi oko 8000 kuna mjesečno, ali ipak ih nedostaje. Problem je i u tome što obrtnici jednostavno nemaju od kuda isplatiti više plaće, jer iako su cijene zidarskih radova pristojne, ostane im malo od svega jer državni nameti uzmu veliki dio kolača. Radovi na zagrebačkim prometnicama i dalje traju. Jedni od važnijih na Radničkoj su cesti, a prema riječima gradonačelnika Bandića, biće završeni za mjesec dana. Investicija je vrijedna oko 200 milijuna kuna. Za mjesec dana Radnička cesta biće otvorena za promet, najavio je gradonačelnik Bandić obilazeći gradilište. Rekonstrukcija Radničke ceste započela je krajem listopada prošle godine, a radovi na četvrtoj etapi primit će se kraju. Najveća investicija u prometnu infrastrukturu zadnjih 20 godina je Radnička cesta. Tri faze, ovo je treća faza koju trebamo završiti. Radimo sad ovo intenzivno četvrtu etapu Radničke ceste koja uključuje dva podvožnjaka dužine 80 metara zajedno s rampama ukupne dužine 500 metara. Podvožnjaci su gotovi, završni radovi su, u njima rade lampe, stabilizacija se polaže i u četvrtak bi krenulo asfaltiranje ovoga tu istočnog kolnika kojeg bi onda u idućih 10 dana pripremili da se prebaci na njega promet. Da malo ove okolne ceste
odteretimo, a onda idemo intenzivno dalje raditi po ovom zapadnom kolniku da ga dovršimo onda u idućih mjesec dana. Vodoopskrba i odvodnja izvela dva puta po 1250 metara magistralnog cjevovoda promjera 1200, kao i opskrbni cjevovod za naselje Petruševac. Od početka smo bili u koordinaciji sa gradom Zagrebom i hvala Bogu u budućnosti kad bude građena kosnica i povezivanje grada sa budućim magistralnim cjevovodima, evo, podlogu i pripremu već sada imamo. Prema riječima gradonačelnika Bandića, rekonstrukcija radničke ceste najveća investicija u zadnjih 20 godina. Na pitanje o ukupnoj vrijednosti radova na ovom dijelu odgovorio je voditelj projekta. Vrijednost radova treće i četvrte etape. Treća etapa su nadvožnjaci iznad željezničke pruge. U duljini od 500 metara tri nadvožnjaka, jedan za tramvaj i dva za kolnički promet. Sve ukupno je vrijednost radova 200 milijuna kuna sa PDV-om. 150 negdje i nešto bez PDV-a. Završni radovi kreću početkom idućeg tjedna. Prelazimo idu polovicu idućeg tjedna u četvrtak na južni kolnički trak, a onda ćemo požuriti da bi to negdje oko 15. između 15. i 20.10. stavili u promet. Prije puštanja u promet, gradonačelnik Bandić obići će radničku cestu još nekoliko puta. Iako dio uzgajivača označavanje svinja smatra viškom papirologije i dodatnim opterećenjem, sustav je to uspostavljen na temelju europskog propisa koji je u potpunosti prenesen u hrvatsko zakonodavstvo. Pravila su poznata, a novosti će biti kod označavanja izvornih pasmina svinja. Uzgajivači svinja u proizvodnji moraju ispoštovati brojne obveze. Neke od njih su obvezno označavanje i registracija svinja. Jedinstveni sustav označavanja podrazumijeva označavanje svake svinje ušnim markicama ili tetovirnim brojem, a na vrata je došao i novi sustav označavanja izvornih pasmina svinja. Taj sustav uzgajivačima neće puno toga promijeniti, osim što će primjerice markice imati već otisnut broj. Druge su promjene koje ne vide, a to su promjene unutar sustava, unutar načina dodjele brojeva. Uvodi se jedinstveni sustav dodjele brojeva za bilo koji dio Hrvatske, što do sad nije bio. Nije bila situacija jer je Hrvatska podijeljena bila na nekoliko uzgojnih organizacija, tako da se moglo dogoditi da se u pojedinim organizacijama pojave isti brojevi za životinje. Sam sustav označavanja stroži je kod izvornih pasmina, kao što su crna slavonska i turopoljska svinja. Pasmine su to koje po proizvodnim parametrima ne mogu komparirati s modernim pasminama i hibridnim svinjama, no karakteriziraju ih izuzetno skromni uzgojni zahtjevi, dobro zdravlje, otpornost i dugovječnost. I ovdje se ne radi o onom obveznom označavanju svinja farmskim brojem, ovo je nadgradnja i vrijedi samo znači za uzgojno valjane životinje. Sustav je različit. Znači sustav je različit, znači svaka uzgojno valjana životinja mora biti označena i unutar označavanja farmskim brojem. Ovo je, kao što sam rekao, još nadogradnja, znači ti brojevi su vezani za matične knjige koje se vode za uzgojno valjane svinje. Znači i dalje kroz te brojeve je kompletna priča njihovog porijekla, rodoslovlja, proizvodnje, znači sve je vezano uz taj broj koji životinja dobija. Brojni su farmeri nažalost zatvorili svoja vrata i odustali od proizvodnje. Potrebno je stoga dati im poticaj, kao što to primjerice čini grad Bjelovar, koji je početkom ove godine u suradnji s Agronomskim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu krenuo u projekt unapređenja svinjogojske proizvodnje na području grada Bjelovara. Uvriježeno je mišljenje da je proljeće godišnje doba koje donosi alergije, no jedna vrsta peludi izaziva rasulo u kasno ljeto i jesen. Riječ je o peludnim zrncima ambrozije, korova koji je jedan od najjačih poznatih alergena. Kako prepoznati simptome i kako si olakšati život s alergijom, pitali smo stručnjake. Kolovoz i rujan mjeseci su kada najveći dio osoba alergičnih na ambroziju ima simptome, iako se oni u osjetljivijih osoba mogu javiti u lipnju, te trajati do početka listopada. Stručnjaci upozoravaju da alergija na ambroziju kod asmatičara može povećati i pogoršati simptome, a ponekad se neovisno o tome ima li osoba astmu ili ne, javljaju križne reakcije na pojedino voće, primjerice dinju i lubenicu i povrće poput krastavaca i tikvica. Simptomi osoba alergičnih na ambroziju se najčešće javljaju u vidu alergijskog rinitisa. Alergijski rinitis očituje se kao svrbež u području nosa, prozirni sekret iz nosa, osjećaj začepljenosti nosa, a vrlo često javlja se i kihanje.
Uz alergijski rinitis često se javlja i alergijski konjuktivitis, upala očne spojnice, a mogu se javiti i alergijski ekcem. Alergijski ekcem je kožni osip koji se javlja nakon izloženosti visokim koncentracijama peludnih zrnaca ambrozije. Uz ekcem mogu se javiti i sinusitis ukoliko zahvaća sinuse. Preventivne mjere poput svakodnevnog praćenja peludne prognoze, zatvaranja prozora na automobilu, promjena odjeće pri dolasku kući da se peludna zrnca ne bi raspršila po stanu, čišćenje dlake kućnim ljubimcima koji su nerijetko prenosnici pelodi, olakšavaju život alergičnim na ambroziju. Ukoliko se osoba javljaju simptomi koji bi mogli upućivati da se radi o alergijskim bolestima, preporuča se javiti nadležnom liječniku obiteljske medicine kako bi se obavila adekvatska alergološka testiranja. Ukoliko je alergija na ambroziju potvrđena, svakako se savjetuje izbjegavati boravak na otvorenom u doba dana kad je temperatura najviša, dakle između 10 i 16 sati. Temperatura je najznačajniji meteorološki čimbenik koji utječe na polinaciju ambrozije. Prostorije u kojim boravimo preporučamo držati zatvorenima, ne provjetravati, već koristiti klima uređaje. Hrvatski zavod za javno zdravstvo provodi niz edukativnih mjera kako bi se stanovništvo upoznalo sa simptomima i načinima prevencije te liječenja alergije. Zadnjih godina se u brojnim televizijskim emisijama moglo vidjeti djelatnike Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo kako govore o alergiji na ambroziju, samoj biljci te savjetima za alergičare. Isto tako se na internet stranicama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo može naći edukativni tekst namijenjen alergičarima na ambroziju. Iako postoji niz mjera i savjeta koji smanjuju simptome alergije, a organizirane su i akcije čupanja ovog korova, ambroziju je teško iskorijeniti, jer su peludna zrnca ambrozije izuzetno lagana, te nošena vjetrom mogu putovati i do 300 km. Sisačka ledena dvorana Zibel 22. i 23. rujna bit će domaćin hokeja na ledu. Zagrebački Medvjedi otvorit će svoju novu domaću EBL sezonu u novoizgrađenoj ledenoj dvorani za koju hokejaši imaju samo riječi hvale. Sisačka gradonačelnica naglasila je kako povijest hokeja na ledu u Sisku seže od 1930. godine, a klub hokeja na ledu Sisak osnovan je 1934. Zagrebački Medvjedi novu sezonu otvorit će na novom ledu, ali ne onome u Zagrebu, već u Sisku. Grad Sisak ima dugu tradiciju hokeja na ledu, a nova ledena dvorana pravi je primjer tome. Divim da se tako jedna dvorana napravila izvan Zagreba. Dvorana mic po mic, svaki dan radimo na tome da je usavršimo. To su one facelifting, mali detalji, ali je dvorana fenomenalna. Gradonačelnica je podsjetila da je grad ledenu dvoranu napravio u rekordnom roku od 10 mjeseci. Jer je bilo suludo nakon toliko desetljeća ignorirati fenomen hokeja u Sisku. Znate svi da se Sisak i Sisčani i hokej vole javno još od 1930. Klub funkcionira od 1934. I sa takvom tradicijom i sa tim brojem djece i odrasli koji su zainteresirani ne samo za gledanje nego i za bavljanje sportom na ledu, naravno da nam je bilo zadovoljstvo napraviti ledenu dvoranu. Budući da je brlog zagrebačkih medvjeda trenutno u rekonstrukciji, sisačka ledena dvorana pun je pogodak. Mi smo imali svoj jedan problem da u Zagrebu, nažalost, zbog starog postrojenja grad bio prisiljen da mora ići u renovaciju. Renovacija traje nešto duže iz tih razloga što je stara bila pista, ali i to će doći kraju, tako da ćemo se vratiti isto natrag u dom sportu. Ali ovo je tek početak jedne velike suradnje između Medvešćaka i Hokej klub Siska i grada Siska, gdje ćemo se vraćati natrag u Sisak i u nekim drugim eventima i nekim drugim utakmicama tokom ove sezone i sezone koje slijede nakon ove godine. I jako se veselim tome da ću imati priliku opet gledati vrhunski hokej koji sam igrao prije u Sisku, da će opet doći u grad Sisak i da ćemo razveseliti jako puno ljudi tu u Sisku koji obožavaju taj sport na ledu koji se zove hokej. Gradonačelnica je izrazila zadovoljstvo što Sisak može biti domaćin hokejašima Medvešćaka. Potrudit ćemo se da budemo fenomenalni domaćini i ova poslastica koju pripremamo 22.9. koji je, podsjećam, početak Europskog tjedna sporta. Grad Sisak je Europski grad sporta 2019. Dakle, simbolika je
Višestruka je samo početak, nakon tri utakmice koje će biti odigrane u dvorani koje će biti po standardima EBL lige. Gradonačelnica je dodala kako svi koji žele imaju mogućnost baviti se sportom na ledu, jer dvorana je i napravljena za njih. A za hokej na ledu nikada nije kasno, kao ni za navijanje. Interes za ulaznicama je velik. Ulaznice idu u prodaju sutra, 12.9. u 12 sati po cijeloj Hrvatskoj. A navijači su dobrodošli. Nesumnjivo, Sisak će pokazati pravi sportski duh. Do 21. rujna u Kutinskoj galeriji Muzeja Moslavine posjetitelji će moći razgledati umjetnička djela Šibenčanina Nevena Jakovljevića. Prigoda je to za sve posjetitelje da kroz jednostavno slikarstvo akvarela još bolje upoznaju Dalmaciju koja ispunjava Jakovljevićeva djela. U Kutinskoj galeriji Muzeja Moslavine nakon ljetne stanke počela je nova sezona izložbi. Gotovo cijeli rujan u tom će prostoru zainteresirana publika po prvi put moći uživo pogledati akvarele šibenskog slikara Nevena Jakovljevića. Radim je sve tehnike, ali akvarel mi je specijalnost. Zbog čega? Nema posebnog razloga, tako ljubitelj sam akvarela i to je malo povezano sa morem, sa tom prozračnošću, lazurnošću. Ponekad mislim da najbolje se može mogu izrasti u akvarelu. Te motive koje ja želim slikati, čini mi se da najbolje mogu u akvareli izrasti. Neven Jakovljević za svoje prvo predstavljanje pred kutinskom publikom izabrao je 30 svojih akvarel radova, na koje se osvrnuo kustos u Kutinskoj galeriji Mladen Mitar. Riječ je o autoru koji je specijalizirao tehniku akvarela, koja je danas zaista rijetka, jer tehnika akvarela traži od čovjeka puno više no neke druge tehnike, na primjer ulje, pastel ili tako dalje. Tehnika akvarela je slična izvedbi nekog ozbiljnog dijela. Neven Jakovljević nama donio malo daha Mediterana, a on ovdje nama ovom izložbom predstavlja i svoj lijepi grad Šibenik. On u biti donosi genius loci, što latinski u prevodu znači duh mjesta. Uglavnom, ja bilježim Dalmaciju. Da budem direktan. Znači, bilježim sve te kalete, sve te ulice, prirodu, Mediteran. Kao što je Mladen napisao, je li genius loci, duh mjesta. Mene ne zanima baš nešto, neka veća širina. Smatram da se može slikati svoj kraj, da ga čitav život slikaš, nećeš ga moći naslikati. Jer toliko ima zanimljivosti, samo ih treba pronaći. A te zanimljivosti iz Jakovljevićeva zavičaja Šibenika i Dalmacije kutinska publika ima prigode upoznati na 30 uradaka koji se u Kutini mogu pogledati do 21. rujna u radno vrijeme galerije. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.